kad me slikaš, ona mi se svaka boravi. Od već mašine nisam ja, ti mogu biti dvije stvari. Ili je filter ili je programator. Dobro. Kužiš. Divna moja pozadina. Da ti dokažem sam jedno dobro. Dobro. Ja ću reći, moj bojovnik je meni čuvao leđa. Kad si prišla vladi, sam nisi vladi. Dakle, onda se ne skužio. Odmah sam te, kako si prožao kod mene, i na vladi, onda niste nosa ovdje. Ovo je kraja 100%, odmah sam odmah. Jel, to si došao špionirati, jer bom ja stvarno došao na trg ili bom otišao tam sa nekam drugom. Ne, ti si nama vjerna. I nama i našoj stranci, zvala Kajo. sam se ja vjerna. Kajo, ti si uvijek Čuj, vjerna, uvijek bila. Nisam ja sam se zvala i tebi vjerna. Kad je Thompson izbacila onu pjesmu, uvijek vjerni tebi. I kad je otpio Lipa Kaja, a? Nisam dobila. Ti si dobila smješka. Kak mi je uljepšao dan? Kak si mi uljepšao dan, čovječ. Evo šta Kaja. Veli za Nema svog bolji smješka. dečka od moje ekipe.